U posljednje vrijeme istočno Sarajevo je postalo riznica šampiona i osvajača medalja na velikim takmičenjima kada je riječ o borilačkim sportovima. Karatista Slavije 15-godišnji Maksim Avramović osvojio je bronzanu medalju u ruskom gradu Sočiju i nastavio trend donošenja evropskih i svjetskih odličija u istočno Sarajevo. Maksim ističe da je ovo njegov najveći uspjeh u dosadašnjem dijelu karijere i da nije bilo nimalo lako napraviti ovakav poduhvat. Osjećaj je nevjerovatan i sam taj osjećaj poslije pobjeđenog meča za medalju je bio nevjerovatan i neopisiv i stvarno to se ne može riječima opisati kako je taj osjećaj. Pa bilo je veoma teško, prije svega kvalifikacije na samo ovo takmičenje su bile veoma teške, a i naravno nastup takmičenje bio veoma naporan, težak. Imao sam 4 naporna meča u kojeg sam 3 pobjedio i 1 izgubio. Pobjedio sam predstavnika Gruzije, Mađarske i Španija, izgubio sam predstavnika Francuske. Maksimov trener Dejan Vukadin rekao je da je veoma ponosan na mladog karatistu zbog osvajanja bronzane medalje i rekao da se nada da je ovo početak jedne velike karijere. Kad je došlo sad evropsko prvenstvo i kad smo nas dvojica obavili razgovor i razgovarali smo i pripremali se i stvarno smo imali jake treninge, ja sam rekao ti ćeš bolan da osvojiš nešto, to sam znao. I pogotovo kad sam vidio žrijeb njegov i kad sam vidio kako su rangirani ti ostali karatisti na svjetskoj rang listi, da je na primjer prvi bio, možeš Maksime, idi do kraja, i stvarno osvojio je medalju i to je istorijski uspjeh za Karate klub Slaviju, za Republiku Srpsku, jer nema u Republici Srpskoj ni jedan klub koji je osvojio evropsku medalju od kako je karate olimpijski sport. Moram da naglasim da Maksim sad ima bodove za olimpijske igre mladih i da su mi večeras njegovi selektori već rekli da njega ozbiljno imaju, da ozbiljno računaju na njega, tako da sad evo idemo u tom pravcu. Sportisti su najbolji ambasadori grada i države i kao takvi prepoznatljivi su u cijelom svijetu. Upravo zbog toga u sport je neophodno ulagati još više financijskih sredstava, smatra trener karate kluba Slavija.